Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Premijer Velike Britanije i lider konzervativne stranke Boris Johnson podnio je ostavku na ove dvije funkcije. Ova odluka je uslijedila nakon što je za samo 24 sata skoro 50 ministara i pomoćnika podnijelo ostavku u Johnsonovoj vladi. Johnson je kazao da će na mjestu premijera ostati do izbora njegovog nasljednika, ali je odbacio ideju općih izbora i mijenjanja vlade sada kada je, kako je kazao, ekonomska scena na domaćem i međunarodnom nivou izuzetno teška. It is clearly now the will of the Parliamentary Conservative Party. Ako je volja konzervativne stranke da na čelu bude novi lider, mogu reći da bi sada trebao započeti proces odabira tog lidera. Ja ću voditi vladu dok se novi lider ne imenuje. Proteklih dana sam se tako snažno borio jer sam imao osjećaj da je moj zadatak, dužnost i obaveza nastaviti ono što sam obećao 2019. godine. Izuzetno sam ponosan na postignuća ove vlade. U politici niko nije iole neophodan. Pružit ću novom lideru veliku podršku. Želim da znate koliko sam tužan što se odričem najboljeg posla na svijetu, mada ovo je samo pauza. Dok se ne imenuje novi premijer ili premijerka, rad vlade će se nastaviti. Iako se vremena mogu učiniti mračnima, naša je budućnost svjetla. Biti premijer je obrazovanje samo po sebi. Proputovao sam svaki dio Ujedinjenog kraljevstva i našao toliko ljudi koji posjeduju tako bezgraničnu britansku originalnost i koji su voljni uhvatiti se u koštac sa starim problemima na nove načine. Čak i ako se sada stvari ponekad mogu učiniti mračnim, naša zajednička budućnost je zlatna.